Izražavam zadovoljstvo da je na današnjoj sjednici da su usvojena izvješća o radu za sve 4 fondacije koje djeluju pri Ministarstvu kulture, a to je Fondacija za izdavaštvo, Fondacija za bibliotečku djelatnost, Fondacija za kinematografiju i Fondacija za muzičke, scenske i likovne umjetnosti. Takve fondacije su utemeljene kao nevladine organizacije i djeluju pri Ministarstvu kulture, obzirom da je to jedan odličan i demokratičan način i pristup djelovanju umjetnika prema umjetnicima, da su u upravljačkim strukturama fondacija upravo umjetnici, osobe od znanja i iskustva koje kroz sredstva koja se osiguraju proračunom djeluju kroz javni poziv i usmjeravaju ih prema određenim programima udruženja. Dakle, osim izvješća o radu za 2016. godinu, usvojeni su planovi rada za 2017. i odluke o programu utroška za 2017. godinu. Ono što je važno napomenuti da ove godine po prvi puta ovako dosta rano, neću reći na početku godine, ali prva polovica godine, usvajamo ove važne strateške dokumente za buduće djelovanje fondacija i odluke o programu utroška koje će biti, čija će sredstva biti namijenjena za rad umjetnika i svega onoga čime se fondacije bave. Direktorica je napomenula da se radi o ukupnim sredstvima od 3 milijuna i 98 tisuća maraka.